Šalim se, snimatelji imaju glavnu riječ. Može? Evo, hvala vam svima. Predsjedništvo SDP-a je jučer utvrdilo i prihvatilo prijedlog koalicijskog sporazuma sa strankama Centar, Stranka s imenom i prezimenom, HSS, Reformisti i GLAS. Taj koalicijski sporazum je upućen našim partnerima. On naravno mora proći njihova stranačka tijela, nakon čega očekujemo i njegovo parafiranje. Kada nas partneri obavijeste da su stranačka tijela njihova donijela odgovarajuće odluke, nakon toga ćemo i mi vas naravno obavijestiti kada će se to parafiranje dogoditi. Međutim, ono što je najvažnije i što vjerujem da vas zanima, naša koalicija će se zvati Rijeke pravde. A Rijeke pravde u Hrvatsku dolaze. Dolaze 17.4., dolaze u proljeće. Proljeće je sada i službeno počelo i Hrvatska će nakon tog dana biti bolja. A ja koristim ovu priliku da sve građane, prije svega Zagreba, Osijeka, Varaždine, Rijeke, Splita, pozovem da nam se pridruže u ovu subotu od 11 sati i da zajedno s nama kažu dosta je laži, dosta je korupcije, dosta je HDZ-a, ali isto tako da zajedno s nama pozovu sve građane ove zemlje da izađu na izbore. Jer bez njih, bez ljudi, Rijeka pravde biti neće. One tu imaju smisla samo i jedino ako smo u ovoj priči uz građane. Jer Hrvatska ne treba biti bolja za pojedince, ne treba biti bolja za Andreja Plenkovića, Ninu Obuljen, Lovra Kuščevića i brojne druge koji su se već dovoljno okoristili i nadam se da će zbog toga vrlo skoro i odgovarati. Hrvatska treba biti bolja za one ljude koji rade od 8 do 4, od 7 do 3, od 9 do 5, a često puno, puno više prekovremeno, kojima to nije plaćeno ili nije adekvatno plaćeno i koji u ovoj zemlji danas žive teško. I onda se neko hvali rezultatima, recimo, bruto društvenog proizvoda koji je doista narastao, ali nikada ne govori kako se to raspodijelilo i kako to nije završilo kod onih ljudi kojima taj novac stvarno treba. A to su naši radnici, to su naši umirovljenici. Zato prije svega za njih Rijeke pravde dolaze na ovo proljeće. Hvala vam, pretpostavljam da ima i poneko pitanje.